gospodo, dobar dan, dobrodošli na Zagreb Open, međunarodni turnir u akrobatskom rock'n'rollu. Ujutro ovdje je bilo vrhunski, natjecale su se škole, a vjerujem da će sada biti još i zanimljivije, jer vas ima još i više, čini mi se. Evo ovako, da vidimo, prvo ćemo predstaviti sudionike. S nama su danas ovdje športski plesni klub Astra iz Slavonskog Broda. Koja je došla ovdje podržati sportaše. Poseban pozdrav našim gostima iz
plesače, ne samo Hrvatske i Slovenije, već svjetske plesače, zato što su ovdje među nama danas najbolji plesači akrobatskog rock'n'rolla na svijetu, što ćete vidjeti kasnije kad dođe za to vrijeme i po rezultatima. Idemo sada početi, ako se svi slažete, suci su se već popnuli gore na tribine. Tako je. Moramo prvo sponzore spomenuti. Bez njih ne bi bilo ničega. Dakle, današnji susret omogućili su McDonald's, Ziggy Pro. Dakle, imamo jedan veliki pljesak za njih. Ziggy Pro D.O.O. grafičke usluge. Zatim Balon Centar. Imamo i kafe bar AM ili AM. Tim proizvodnja. Zvečevo D.D. Studio za masažu, sunčanje i njegu tijela IVA i Rotodinamik D.O.O. Zahvaljujemo se svim sponzorima i donatorima, sportskoj dvorani Dubrava, Damiru Rajkoviću. Veliko hvala roditeljima, prijateljima kluba i dobrim ljudima koji su pomogli u organizaciji međunarodnog turnira Zagreb Open u akrobatskom rock'n'rollu. Zamolio bih za sva natjecanja koja će se odvijati sada popodne, od sada nadalje, da za svaku formaciju, svaki par, ako trener mora biti, da bude iza ove ograde, iza sudaca i da bude samo jedan trener po formaciji ili paru. Znači, samo jedan trener po klubu smije stajati iza ograde, ovdje iza sudaca. Dobro? Dogovorili smo se, sve jasno, hvala lijepa. Idemo početi! Idemo na rock'n'roll mini formacije 3, prva ruta, po brojem 148 dolazi iz Zaprešića akrobatski rock'n'roll klub Bistra.
akrobatski rok.